U Split je sletio prvi od 15 zrakoplova Airbus E220, a njegov dolazak označava početak obnove cjelokupne flote Croatia Airlinesa, koja ove godine slavi 35 godina postojanja. Drugi avion se očekuje do kraja ove godine, dok bi se sljedećih 6 trebalo biti isporučeno ove i sljedeće godine, a zadnja 3 stići će u Hrvatsku 2027. Novi avioni sa 149 i 127 sjedala imaju 25% manju potrošnju goriva, a Croatia Airlines ih uzima u operativni najam na 12 godina. Što to znači za hrvatskog avioprijevoznika, pitali smo predsjednika uprave Jasmina Bajića. Kompletno obnovu nove flote krećemo sa danas prvim komercijalnim letom Zagreb-Split sa novim Airbus A220 zrakoplovom. To je zrakoplov nove tehnologije sa 25% manjom potrošnjom goriva, emisijom CO2, a isto tako emisija buke je za nekih 50% manja nego kod zrakoplova prethodne generacije. Ono što možemo očekivati u narednim godinama, znači ovaj zrakoplov će imati i internet, tako da ćemo u avionu tijekom leta moći slati poruke, surfati, gledati neke sadržaje, čak i streaming, možda i vašu televiziju da gledamo. Tako da ono što donosi ovaj zrakoplov je stvarno puno, pogotovo za naše putnike koji će imati udobnija sjedala, šira sjedala, prostor za noge je veći, a prozori u ovom zrakoplovu su najveći u klasi. Tako da, bit će i kada uđete u zrakoplov vidjet ćete, s obzirom kako je napravljen, da izgleda mnogo veći iznutra nego što stvarno je. Tako da, to je taj dojam koji čovjek ima kad vidi taj zrakoplov. Osim što će biti udobnije za putnike, ovaj novi avion ima 6700 km, može preći u jednom zamahu bez zaustavljanja. Je li to znači da ćemo dobiti neke nove linije u Croatia Airlines? Pa mi kontinuirano analiziramo jedno 20-ak potencijalnih novih destinacija i koje ćemo postepeno, kako avioni budu dolazili, uvoditi u flotu. Ove godine će do kraja godine doći još jedan zrakoplov A220, a iduće godine ukupno 6. Tako da ćemo na kraju iduće godine imati 8 novih zrakoplova. 2026. dolaze još 4 i na kraju završetak cijele obnove flote u 2027. godini kada dolaze posljednja 3 zrakoplova. Koje destinacije za sada ovi novi zrakoplovi će pokrivati? Pa pokrivat će našu mrežu. Znači, danas je prvi let Zagreb-Split koji obilježavamo jer je to bio prvi u povijesti let Croatia Airlinesa, komercijalni let, a sutra je obilježavamo letom Zagreb-Frankfurt, isto tako simbolično jer je Zagreb-Frankfurt bio prvi komercijalni međunarodni let Croatia Airlines. A nakon toga će zrakoplov letjeti sukladno operativnim potrebama. Koliko je ovo bilo ulaganje u Croatia Airlines u ove nove avione i očekuju li nas još neki noviteti do kraja godine? Pa ja obično kažem, strane leasing kompanije su kupile ove zrakoplove za nekih $500 milijarde i dale ih Croatia Airlinesu na upravljanje i da s njima radi posao i mi ćemo i napraviti posao s njima. Najveći je ovo projekt u povijesti nacionalnog prijevoznika koji će omogućiti dodatne prilike u poslovanju uz postupno širenje mreže letova. Gdje? Nisu željeli otkriti.